Samo malo, a ko je ovaj novinar tu, majke? Ja ga znam od nekog. Ko su ja? Nakon što smo cijele prošle godine pratili najvažnija domaća hrvačka zbivanja, nastavljamo istim tempom i u 2014. Siječanj je već iza nas, veljača je, a protekle su nam dani donijeli i početak klupskih seniorskih natjecanja. Točnije, iza nas je već prvo kolo elitnog ligaškog natjecanja najboljih hrvatskih klubova, koje se od ove sezone zove Premier Liga. Tom je natjecanju, koje je dosad bilo doigravanje za naslov prvaka, promijenjen i termin. Točnije, odsad će se za naslov pobjednika Premier Lige, ujedno i naslov klupskog prvaka države, klubovi boriti i na proljeće i na jesen, a prvih 5 kola mora završiti do pojedinačnog prvenstva države u svibnju. Drugi dio sezone počet će na jesen. Od klubova koji su prošle godine sudjelovali u doigravanju, tu su prvih 5, aktualni prvak Varaždinska Vindija, viceprvak Gavrilović iz Petrinje, te 3 zagrebačka kluba Sesvete, Lika i Sesvetski Kraljevec. Novak u elitnom društvu je Slatina, koja je lani bila pobjednik razigravanja za ostanak. Društvo najboljih selidbom u drugi jakosni razred, koji se sada zove Prva liga, napustila je Lokomotiva. Ono što treba posebno istaći je i primjena novih pravila krovne hrvačke organizacije FILE. Zasad ćemo istaknuti samo ono najvažnije, a to je promjena u službenoj kategorizaciji te povećanje sa 7 na 8 težinskih kategorija. A neke stvari se ipak ne mijenjaju, to jest ako i da, postaju samo bolje. Pritom mislimo na velike organizacijske pomake u natjecanjima, gdje zasad prednjači društvo iz Sesvetskog Kraljevca. 1. veljače bili smo na meču u kojem su dečki s krajnjeg zagrebačkog istoka ugostili Liku, koja je pravi hrvatski, čak i europski velikan. No bez braće Žugaj, koji hrvaju završnicu njemačke Bundeslige, Lika teško da će biti konkurentna za neke veće domete. Kraljevčani, čiji su kadeti istog dana ujutro bili najbolji na prvenstvu Zagreba i Zagrebačke županije u borbama grčko-rimskim stilom, nisu imali milosti za klub, čiji su dio ranije bili. Svladali su Liku s uvjerljivih 8:0, no krenimo redom. U već spomenutom sjajno organiziranom sportskom poslijepodnevu vidjeli smo i prijateljski meč Kraljevčana i Metalca. 8 borbi u svim kategorijama, od kojih 2 kod djevojaka i na kraju pobjeda domaćih s ukupnih 5:3. Atmosferu su dodatno dizale i djevojke iz plesnog kluba Lana, već stalne gošće na hrvačkim priredbama. A posebno iznenađenje bile su breakdanceri iz Art Visiona, koji su također oduševili 200-tinjak pristiglih gledatelja. Kako je bilo, uvijek najbolje opišu klinci, ovoga puta mali Borna. Super! U samom meču Hrvači Like nisu nastupili u čak 3 kategorije, a u još 4 su bili uvjerljivo poraženi. Tek je Stefan Matošić u kategoriji do 71 kg namučio Luku Šačića, no i ta je pobjeda na bodove na kraju pripala domaćima. Bilo je tu i akcije i atrakcije, a domaća je momčad na kraju dobila zaslužene ovacije publike. Evo jednog od junaka. Osjećam se fenomenalno, osjećaj je stvarno vrhunski, publika je dala svoje, prvi meč seniorski, ekipa je tu, sve fenomenalno. I borba je bolja, borba je dinamičnija, publika da neki žar i ponese vas. Do seniorskog hrvanja nije lako doći. Svakodnevno treniram 2 puta dnevno, dajem sve od sebe i pripremam se za svaki meč, za svaku borbu, sve je bitno. I Hrvač u najtežoj kategoriji domaće momčadi pod dojmom je uvjerljive pobjede. Startit snova, kako bi se reklo, znači za cijelu publiku je bilo atraktivno, za nas izvrsno, znači 8:0 nismo ništa bolje mogli ni očekivati. Doveli smo 2 izuzetno kvalitetna pojačanja, znači jedan je Tomislav Mičuda, on je sad hrvao do 100 kg danas, izvrstan dečko, izvrstan Hrvač. Danijel Jančić, ne treba ništa pričati o njemu, svi sve znamo, tako da mislim da bi ove sezone, ja bih rekao, borit ćemo se za naslov. A što kaže kraljevečki dvojac o novoj klupskoj sezoni? Pa ove godine je malo izjednačenije, Vindija više nije ono što je bila prošle sezone, izgubili su par pojačanja koja su imali prošle sezone, tako da mislim da bi ove godine trebali glavnu riječ voditi Gavrilović, Sesvete i nadam se mi. Vindija više nije kao kak je nekad bila, zato što nisu svi Hrvaći u sastavu koji su bili.
A liga je definitivno na boljem stajalištu jer više je borbi, više mečeva i Srpski Kraljevec vidim da se borimo za prvo mjesto, ništa manje. Kao što ste čuli, oba Hrvaća svoj klub vide u borbi za vrh, a dio zasluga zacijelo pripada i navijačima. Otkad Hrvam znači već sad preko 10 godina, do sad nisam doživio da je ovako publika navijala i da je ovakav ambijent bio na hrvačkom događanju. I želio bi se zahvaliti svoj publici što su došli i vidimo se opet. Riječ dvije iz kuta poraženih s nama je podijelio Hrvač koji je pružio najbolji otpor domaćinu. Danas nas je Sesvetski Kraljevec baš deklasirao sa 8:0, to je ipak tek početak sezone, moramo se prilagoditi, ima sada i različite su kategorije, drukčija su ipak pravila. Mene danas, kao što ste vidjeli, očekivao sam da će biti rebur u borbi sa Lukom Šačićem, koji inače preferira, međutim nije bilo. Ja sam još tjesno izgubio 6:6, dok su ostali dečki malo slabije ušli ove godine, ali nadam se da će to sve izaći na bolje u sljedećim mečevima. Ambicije Like su ostati u ovoj ligi za prvaka. Vidjet ćemo sad sljedeći meč imamo sa Slatinom, tu očekujemo pobjedu, ali evo, ne želimo ništa unaprijed, pa idemo iz meča u meč, pa nek nam malo i Bog pomogne i sreća, eto. A sjajna je atmosfera bila i dan ranije u Sesvetama, gdje je istoimena domaća momčad napravila iznenađenje svladavši aktualnog prvaka Vindiju s 5:3. Presudna je borba, slažu se uglavnom svi, bila u prvoj kategoriji do 59 kg, u kojoj je domaći Tin Pušić s 8:4 na bodove svladao Sandra Frankola. Na kraju trijumf Sesvećana su pobjedama potvrdili Hrvoje Šavuk u kategoriji do 98 te Anton Đok u kategoriji do 130. Gavrilović je poput Kraljevčana bio maksimalno uvjerljiv protiv Slatine s ukupnih 8:0. Uz dvije predane borbe, čak petorica Petrinjaca trebala su manje od minute i pol za pobjede. Samo je Ivan Barišić trebao nešto više od 4,5 minute za pobjedu nad Marijom Klementom do 85 kg. Donosimo vam i razmišljenja Sesvećana Antona Đoka nakon velike pobjede protiv Indije. Malo ko je očekivao da ćemo tući aktualnog prvaka sa 5:3 rezultatom, još pogotovo s tim što nismo uzimali pojačanja zvana, nego smo sa svojim snagama. To smo prošle sezone najavljivali, ove sezone se to desilo, znači napadamo sa svojim snagama i dobro smo krenuli, Bogu hvala. Tako i Sesvećani nakon naslova najboljeg kluba u zemlji za starije uzrasne skupine, juniore i seniore u prošloj sezoni najavljuju kandidaturu za najveće stvari. A posebno je zanimljiv fenomen ljubavi istočnih dijelova metropole i ovog sporta. Hrvanje je živo u ovom istočnom dijelu grada, u Sesvetama pogotovo ima tu jednu veliku tradiciju. Hrvatski klub Sesvete ove godine slavi 60 godina Hrvanja u Sesvetama i tu je sad mladi klub Srpski Kraljevec i mislim da cijele Sesvete sad, mislim da je Hrvanje sport broj 1 u Sesvetama trenutno, a gledajući na druge sportove i pomlatke, mislim da će u budućnosti tako i biti. Hrvanje će ostati, ja mislim, sport broj 1 u istočnom dijelu grada. Ligaška sezona je dakle počela, a ako je suditi po samom startu, mogli bismo gledati četveroboj za naslov prvaka. Vindija titulu neće lako prepustiti, unatoč porazu na početku natjecanja. Gavrilović mnogi vide kao najveće favorite ove godine, a sada su vrlo snažni i zagrebački susjedi Sesvete i Sesvetski Kraljevec. Lika će teško nešto više moći ukoliko neće moći nastupati braća Žugaj. Slatina će se, sudeći po svemu, boriti za ostanak među najboljima. Sljedeće je drugo kolo na rasporedu 15. i 16. veljače. Prvoga dana Slatina će ugostiti Liku, dok će Gavrilović ponovno biti domaćin, ovoga puta Sesvetama. Dan kasnije u Varaždinu će snage odmjeriti Vindija i Sesvetski Kraljevec. Toliko za ovaj put, uz napomenu da će se 8. veljače u Zagrebačkoj Peščenici održati Zagreb Open, gdje ćete na dijelu moći vidjeti najbolje domaće Hrvaće, braću Žugaj, Božu Starčevića, Dominika Etlingera i Tonimira Sokola, uz brojne hrvačke zvijezde iz ostalih zemalja. Svakako ne propustite tako nešto. Ja sam Frano Grebenar, Hrvan za Srpski Kraljevec i Hrvanje je zakon.